Današnji predstavljač je doktor znanosti fra Josip Sopta, koji je župnik u Rožatu, bivši provincijal, arhivist i bibliotekar provincije. Objavio je brojne radove iz povijesti crkve i franjevačkog kreda u više časopisa i zbornika. Izdao je nekoliko knjiga, od kojih večeras posebno ističemo knjigu Daksa, povijest franjevačkog samostana, gdje je obradio i dubrovačke Franjevce pogubljene na Daksi 1944. godine. U vrijeme ove pisane knjige imao sam čas da sam bio suradnik sa fra Josipom, pa sam svjedok koliko je truda, vremena i zalaganja unio ovu knjigu. Evo, padre Jozo, izvolite. Hvala lijepo, sve vas od srca pozdravljam. Večera želim reći nekoliko riječi u prilog napora koji čini autor Roko Prkačin u kanonizaciji i promociji mučenika Petra Perice. I moj prilog ću argumentirati na osnovu jednog svjedočanstva koje je do sad nepoznato, jednog našeg frata, ali ću prije toga reći da vrijedi napor da se ovi ljudi reafirmiraju i da se stave kao uzori. Naša crkva je već kanonizirala mučenike brojne na svjetskoj razini, kao što je mučenike fašizma poput Maksimilijana Kolbea ili Edith Stein ili Uprat Maja, i oni su dio katoličkog kulta. Dio našega kulta je već postao kardinal Stepinac, koji je od mnogih osporavan, iako ga je cijela crkva prihvatila. Mi znamo da mogu u crkvi katoličkoj postojati neke lakune i nacionalizma i zla, ali kanonizacija jednog sveca je dijel opće crkve, prema tome nije, ne može biti neka naša hrvatska nacionalistička udurma, nego priznanje cijele crkve, i to je veliki čin za ovaj narod i rehabilitacija ukupnog napora. Riječ katolik dolazi od grčke riječi katoliko, što znači sveopći, i u tom smislu je značenje te kanonizacije i uopće kanonizacija naših ljudi, rehabilitacija s druge strane i potvrda onog što mi sami znamo, ali nismo dobili dovoljno potvrda s druge strane, a to je da je ovdje riječ o zaista mučenicima za vjeru i narod. Mi smo kao Franjevci također pokrenuli beatifikacije naših Franjevaca u Rimu i vjerujemo da smo argumentirali dobro i da su te žrtve jugoslavenskog komunizma, kako ga mi krstimo, zaista zaslužuju jedno priznanje, pa i nasljedovanje i moderni uzor u modernim vremenima, uzor mučeništva koje je ništa manje od onoga mučeništva mučenika prve crkve. Dakle, evo ukratko jednog svjedočanstva koje daje naš Franjevac Lino Pedišić, koji je tada bio završeni student, ređen je upravo kad su ušli partizani u grad 22. listopada 1944. Njegovo svjedočanstvo potiče iz toga vremena, stoga ima dokumentarnu neposrednu vrijednost. Što on govori o mučenicima i kakva je reakcija grada? Kako su ljudi dočekali oslobodioce i kako su ljudi doživjeli dramu Dakse? Lino Pedišić sam si osjetio da ga vrebaju, pa je pobjegao po čudnim okolnostima iz Peljaške kune, preplivao tamo zaljev prema Gracu ili čak ovamo, negdje je plivao nevjerojatno usred zime more da bi pobjegao. Konačno se nakon brojnih peripetija skrasio u Argentini, gdje je ostao do kraja života.
vrlo zaslužnog života za našu emigraciju u Južnoj Americi, umro je tamo 1989. Evo nekoliko njegovih zapažanja, neposredni, vjerujem, i vjerodostojnih od Dubrovniku 1944. Kako je raspoloženje grada, neću podanje, iako je on to opisao podanko, raspoloženje ljudi je bilo, ljudima je bilo dosta svega. I naravno, u tom momentu su željeli da sve prestane, ali su dočekali neki s euforijom, ali neki s jezom, neki sa strahom, dolazak partizana, nadali se da će doći dalmatinski partizani, ali su došli najprije crnogorsko-srpski partizani koji su Selinu učinili po hodu, po izgledu, po odjeći, obući, vrlo opasni. Čak i sutra kad su došli svi sa partizani obučeni u engleske uniforme, malo je ublažen taj šok, ali onda je nastala pomutnja i stradanja koja je gradom, on to vrlo sugestivno opisuje kao čovjek koji je pogođen osobno i gubitkom svojih najdražih prijatelja poput Nevjericu, jednostavno da je mogao biti ubijen jedan Niko Koprivica, na primjer, da je ubijen naš fra Marijan Blažec, ne pojmo, da je ubijen Pate Perica, da je ubijen Baldo Poković, ti ljudi koji su u ovom gradu, znalo se da nisu išta tu bio, cijeli grad znao. Zato se dogodilo da ono oduševljenje koje je kod mnogih bilo, moram ipak reći ljudima je bilo dosta svega i mislim su, evo sad ćemo valjda odahnut, valjda će prestati bombe i stradanja, ali šta se događa kad su vidjeli šta se dogodilo, osobito taj plakat s popisom žrtava, onda se grad okrenuo potpuno. 90%, kaže Lino, ljudi koji su se nadali okrenuli se upravo suprotno i sada pokazuje Dubrovnik svoje pravo lice. Dubrovačko, otpor, ponos, čvrstoća. I tu su građani Dubrovnika sve do naših dana sačuvali ipak jednu trajnu osudu, koja se najbolje očituje recimo tamo 90. i 80. neke, kad je jedan srpski autor, Milan Milišić, bogotražitelj, često i kod nas dolazio, tražio utjehe, napisao da je Daksa bumerang, znajući da ona živi neprestano u svijesti ovih ljudi i vi koji ste tu cijelo vrijeme bili stariji generaciji, to znaju. Evo jednoga neposrednog svjedočanstva, gotovo bismo rekli santo subito iza Padre Pericu. Lino navodi svjedočanstvo jedne djevojke čijega su brata dva dana prije ubili na Daksi. Djevojka ide s Stradunom, kao obično. Na njezinu licu se ne vidi ništa, da je izgubila brata. I susreće jedan gospa, kaže, pa vaš brat je ubijen, a vi se vladate kao da se ništa nije dogodilo. Ona se okrene, pogleda gospara od glave do pete, pa će mu s osobitim prizvukom u glasu reći, ja sam ponosna što je moj brat poginuo zajedno sa tim svetim ljudima, misleći, kaže Lino, predišnji, misleći na Blažića, Pericu i ostale. Nije li to? I najljepše svjedočanstvo, neposredno svjedočanstvo svetosti ljudi koji su ad hoc vidjeli šta se dogodilo i koliko je njihova žrtva promijenila to raspoloženje kojega će postoje engleski pisac Evelyn Vaughan, koji je došao u Dubrovnik, malo iza toga i on sam biti konsterniran. Evelyn Vaughan je Englez koji je prešao na katoličanstvo poslije, napisao niz romana, u jednom opisuje situaciju u Dubrovniku.
Lino Pelješić od svih svećenika osobito žali Don Đuru Krečka, koji ga smatrao najsposobnijim svećenikom Dubrovačke biskupije, te padre Pericu, duhovnika Križara i Josipa Šmita. Naravno, najviše žali svoje fratre koji su mu bili odgojitelji. I on sad donosi, naravno, dugačke životopise padre Franjevaca, Tome Tomašića, Marijana Blažića, Gerarda Barbira, a onda na koncu primjećuje za padre Pericu, što sam i želio ovdje naglasiti, pomoći autoru u njegovom nastojanju. Oko kanonizacije padre Perice sljedeće: ni druge žrtve ovog grada nisu manje važne od Franjevaca. Posebno nije manje vrijedna ona padre Perice Isusovca, koji je živio u ispredonici, propredonici i radio u katoličkim društvima. Bio je obljubljen međunarodom i zato je poginuo. Zbog kratkoće vremena neću vam dalje govoriti. Smatram da ovo neposredno svjedočanstvo čovjeka koji je tu bio unutra u cijeloj toj drami, da neobično svjedoči o autentičnosti i pozivu na proglašenje i kanonizaciju ovih ljudi koji su već onda nazivani svetima. Hvala. Hvala Prozi, ja sam vidio koliko vam toga bio pripremio, pa sam rekao da malo skrati jer ima nas puno, pa onda će puno potrajati.